Papa Franjo je u svojoj katehezi na općoj audijenci srijedom nastavio govoriti o svetome Josipu. Promišljao je o njegovom liku kao čovjeku koji sanja. U Bibliji kao i u kulturama drevnih naroda, snovi su bili smatrani sredstvom preko kojeg se Bog otkriva. San simbolizira duhovni život svakoga od nas, onaj unutarnji prostor koji je svatko pozvan njegovati i čuvati, u kojem se Bog očituje i često nam govori. No trebamo reći da u svatkome od nas nije samo Boži glas, ima i mnogo drugih glasova. Na primjer, glasovi naših strahova, iskustva prošlosti, nada, a postoji glas zloga koje nas želi zavesti i zbuniti, kazao je Sveti Otac. U snu anđeo pomaže Josipu riješiti dramu kad je saznao da je Marija trudna. Ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Njegov odgovor bio je neposredan. Kad se probudi od sna, učini kako mu naredi anđeo gospodnji. Na kraju opće audijencije, papa je pozvao na molitvu za mir u Ukrajini. Neka molitve i prošnje koje se danas uzižu sve do neba, dotaknu duhove i srca odgovornih na zemlji, da učine da prevlada dijalog i da se dobro sviju stavlja ispred parcijalnih interesa. Molim vas, neka nikada više ne bude rata, zaključio je Papa Franjo. Župa Svetog Pavla na splitskim Pujankama svečano je proslavila blagdan obraćenja ovog sveca. Slavljem svetih misa i primanjem sakramenata, tijekom 9 dana vjernici su se mogli duhovno pripremiti za ovaj blagdan. Ovo je veliki dan, ne samo za mene osobno, nego za cijelu našu župnu zajednicu, za sve vjernike koji smo, evo, uprkos ovoj pandemiji nastojali biti na svetim misama kroz trodnevnice, kroz devetnicu Svetom Pavlu. I svakako svake nedjelje se sastajemo i evo, to je nekako duhovna jedna razina koja nas kroz cijelo ovo vrijeme pandemije i drži da bi jednostavno čovjek psihički opstao. Unatoč svim krizama, čovjek će opstati ako bude oslonjen na Krista, upravo kao i Sveti Pavao, u čijem primjeru župljani pronalaze putokaz u novim izazovima. Evo, imam sina koji nosi ime po Svetom Pavlu, ali posebno je značaj na toj župnoj zajednici i na zajedništvu u župi, koje je tako simbolično baš naša župa, po Svetom Pavlu, njegov put koji je prošao i kao teolog i kao obraćenik, rekao bi da se sve ove godine naša župna zajednica obraća i to zahvaljujući misionarima, ali Sveti Pavao je bio u jednom dijelu svog života misionar, a ovdje su na misiji evo župnik Dom Bože nekoliko godina i kapelani koji se mijenjaju sada Don Ivan trenutno i oni su naši zapravo misionari. Ja kažem Dom Bože da je on ovaj mač od Svetog Pavla, koji nikako da istupi tu oštricu, a vidi se da je tim mačem zapravo oko kojeg se okuplja župna zajednica, da je izgrađeno mnogo toga i obnovljeno. Svetu misu predslavio je don Tomislav Ćubelić. U prigodnoj homiliji kazao je kako je Pavao prije Krista bio diverzant kakva nema, no to se promijenilo. Zablista svjetlo s neba kao munja i savao je na zemlji u prašinu. Ne vidi nikoga. Vidi lice nebeskog čovjeka. Prvi put da Pavao ne daje otpor ni pameću, ni dušom. A čuje glas. Kratak, zašto me progoniš? Zašto mrziš? Zašto ubijaš? Zašto ne sudjeluješ u mojoj misi? Zašto ne sudjeluješ u mojim sakramentima? Zašto ne odgajamo djecu i mlade ljude? Odgovori, Pavle. Kad čovjek uđe u odnos s Bogom, on mijenja život. Isus je pozvao Pavla na obraćenje, ali poziva i nas da promijenimo naš način života i ponašanja. Svoj stav trebamo uskladiti s onim što je Kristovo. On zna da obraćenje dotiče vjeru, a ona je Božje svjetlo u našim životima, objasnio je don Tomislav. Sad gledaj to. Sad vam dođu ljudi i kaže, ja sam vjernik. A sad slušajmo argumente. Ne idem na misu, ne sudjelujem u sakramentima, djeca baš i ne moraju na vjeronauk,
Mladi su već odrasli, šta će im to? Ne razgovaram sa susjedom. Koja je to vjera, ljudi? Je li ko našao takvu Bibliju? Dakle, sve imamo, što je meni rekao jedan mladi čovjek. Došao do vjere, kaže on meni, Don Tomislave, svi sakramenti jesu, a vjera neštima. To je to. To je bi bilo obraćanje. To bi bilo obraćanje. Zašto? Zato što ja moram preuzeti odgovornost svoje vjere kad je Krist u pitanju i ucijepiti je u svoj život i oni s kojima živim i onima s kojima susrećem. Ova zajednica čvrsto živi svoju vjeru. Zajedno sa svojim župnikom i pod zaštitom Svetog Pavla hrabro hode kroz svakodnevnicu. Ako smo kršćani, svaki dan smo pozvani na svetost, na obraćanje. Nemojmo čekati da kao Pavao koji je pao s konja na putu u Damask postao slijep, da je tek tada upoznao Krista. Nemojmo čekati da mi padnemo s konja, upoznajmo Krista i odmah smo pozvani na obraćanje i da tumačimo našima u obitelji evanđelje kao što je to činio Pavao. Sretna sam što sam zaista jedno od dijelom ovčica, rekla bi stado ove župe, jer imamo prekrasnog pastira, našeg Don Božu. Unatoč ovoj teškoj situaciji, materijalnoj i duhovnoj, svugdje u svijetu, zbog pandemije virusa korone, mi i dalje nastojimo skupa sa našim Don Božom vršiti vjeru svoju. Župa Svetog Pavla na Pujankama u Splitu broji više od 10.000 duša. Kad se trudimo i radimo, onda i dragi Bog blagosiva, govori i župnik Don Božo Renjić. Obuhvatili smo sve, od osnovaca, srednjoškolaca, imamo zajednicu mladih, imamo dosta zajednica koje djeluju u župi, to je Marina Legija, zajednica dakle mladih, ministranti, župsko pastoralno vijeće, župsko ekonomsko vijeće, katolička liga, uglavnom živimo, radimo, gradimo, dakle i duhovnu crkvu i tome nosi i tome daje snagu, ali isto tako evo i obnavljamo. Kroz ovih 7 godina, evo i vi ste svjedoci toga, napravili smo tolike divne stvari, učinili smo od crkve ovo što smo učinili, od krova, od zidova, od križnoga puta, od orgulja, od sada novih klupa, od Svetoga Pavla, od prostorija, dole župnoga vrtića, dječjega vrtića. I evo, trudimo se, činimo ono što je moguće. Mi orijemo i sijemo, a on blagosiva. Blagdan obraćenja Svetog Pavla svečano je proslavljen u crkvi Svetog Pavla u Novom naselju na Bokanjcu u Zadru. Za vrijeme mise Don Srećko Petrov blagoslovio je veliki drveni križ u prezbiteriju crkve, visok 5, a širok 3 metra. Križ je izrađen u poznatoj umjetničkoj radionici Štuflezer u Italiji, a kupljen je prilozima župljana. Zapravo samo dragi Bog govori u njima, odnosno oni imaju toliku su želju zapravo imali da naša crkva izgleda velebno, krasno, onako kako je zapravo i zaslužuje. I mislim da je to jedan unutarnji poriv, jednostavno jedna ljubav. Od kada sam došao ovdje za župnika, primijetio sam koliko ljudi rado daju. I bilo kakva inicijativa koja dolazi sa strane župnika, sa strane bilo koga iz mjesta je dobro prihvaćena i ljudi zaista se odazivaju na razne akcije. Tako evo, sad smo napravili taj križ. U dogledno vrijeme planiramo još postaje križnog puta koji nedostaje ovdje u crkvi. Već su neki angažirali se neke obitelji da bi voljeli pokloniti kao njihov dar. Zatim su tu i vitraji na prozorima, jednako tako koji bi htjeli obitelji. Blagoslov ovog križa znači jedan najsretniji trenutak u mome životu zapravo. Župljani su ne samo i oko križa, nego i oko ove crkve. I prije dok smo imali montažnu crkvu, uvijek su davali i uvijek su željeli da uz svoje kuće imaju i crkveni dom i evo sad imamo i to. Križ je središnji događaj spasenja za Pavla. I on nikad ne razdvaja Krista uskrsloga od Krista raspetoga, nego uvijek naglaša Krist je raspet i uskrsnuo. Krist je ponižen u muci, do smrti na križu, ali je užvišen. Stalno je ta spona
križ i uskrsnuće. I on nije gubio nadu i kad mu se sve zatvorila, kad su vrata bila zatvorena. Kad je Pavao bio spriječen otići u Makedoniju, Makedoncima piše: Duh Sveti mi nije dao, a mi bi rekli vrag mi nije dao. On nikad nije rekao da ga vrag nešto tenta, nego uvijek se prepustio da ga Duh Boži vodi. Čovjek toliko puta ima svoje planove i dođe pred Damask. Damask može biti naša kuća, radno mjesto, prijatelji. I tresneš dole, nešto te udari. Pokvare se tvoji planovi. I mi onda srditi, ljuti, beštimamo, živčani smo. A Pavao nam kaže ne tako. Pa ako nije tvoj plan uspio, ne znači da to je nešto loše. Ma trebaš drugim putem krenuti. Trebaš ustati i ući u Damask. Bez crkve, bez vjere, bez našeg učešća, mislim da crkva kao ustanova ne bi mogla jednostavno živjeti. Jer sam Isus Krist u njoj, a mi smo zapravo dio toga svi, jeli, zajedno sa našim svećenikom. Sveti Pavao nam pokazuje da se može mijenjati. Ne svojom snagom, nego milošću Božijom. Novo naselje na Bokanjcu zadnjih godina puno se razvilo i naselilo ljudima iz svih dijelova Hrvatske, povratnicima iz dijaspore, a osobito mladim obiteljima s djecom. Ja sam tu 35 godina, praktično sam prvi došao među ovim stanovnicima u ovo naselje dok nije bilo ni struje, ni vode, ni asfalta, ni ničega. I mi smo sada u jedno urbano naselje i mi Župljani smo presretni što u našem okruženju smo dobili ovakvu crkvu. Moramo križ svakodnevno uzimati, to su naše dužnosti, naši bližnji. Moramo iz dana u dan umirati sebi, živjeti za Krista i nakon zemaljske smrti živjeti u prisutnosti Presvetoga Trojstva. I tu nas čeka naš Pavao, tu nas čeka proslavljeni Krist. Spomendan rođenja i krštenja sluge Božjega Josipa Štadlera, prvog vrhbosanskog nadbiskupa, proslavljen je u njegovoj rodnoj i krsnoj župi Gospe brze pomoći u Slavonskom Brodu. Duhovni program počeo je paljenjem svijeća kod Štadlerova spomen obilježja blizu njegove rodne kuće i molitvom koju je predvodio domaći župnik Anđelko Cindori. Slijedila je potom uz pjesmu Služavke maloga Isusa procesija ulicama grada do katehetskog centra župe Gospe brze pomoći, gdje je euharistijsko slavlje predstavio vrhbosanski nadbiskup koadjutor monsignor Tomo Vukšić u koncelebraciji sa svećenicima iz Slavonskog Broda i Bosne i Hercegovine. Kako je toga dana bio i blagdan svetog Franje Saleškog, kojemu u povodu 400. obljetnice njegove smrti Katolička crkva otvara i posvećuje ovu liturgijsku godinu, nadbiskup Vukšić u prigodnoj je homiliji govorio o životu i krepostima tog velikog sveca. Osobito je sveti Franjo upamćen po strpljenju i blagosti kojima se odnosio prema svim ljudima, bez obzira na njihov društveni stalež i osobno uvjerenje, te je zbog toga svoga načina nazvan svecem džentlmenom. Tako je, na primjer, svjestan da nema čovjeka koji ne griješi i tumačeći potrebu blagoga ponašanja koje je primjenjivao kao propovjednik i crkveni poglavar, ostavio poruku svim crkvenim poglavarima koja je zlatno pravilo za sva vremena i za svaku situaciju. Ako već griješim, napisao je on, želim radije griješiti po prevelikoj dobroti negoli po previše strogoće. Ovaj stav i način djelovanja su mu priskrbili ne samo simpatije njegovih suvremenika, nego su bili podloga i razlog njegovoga pastoralnog uspjeha. Podsjetivši kako svetoga Franju i slugu Božjega Josipa Štadlera povezuju i činjenice da su i jedan i drugi osnovali po jednu redovničku zajednicu, sveti Franjo Saleški Družbu pohoda Marijina, a Štadler Družbu sestara služavki maloga Isusa,
Posebno je čestitao Štadlerovim duhovnim kćerima, služavkama Maloga Isusa, koje ove godine slave svoje zlatne jubileje, 50 godina redovništva. Tijekom svete mise, pet redovnica služavki Maloga Isusa obnovile su zavjete i zahvalile Bogu za taj milosni dar. Nakon molitve vjerovanja s upaljenim svijećama u rukama pred svojom vrhovnom poglavaricom Marijom Banić, zajedno su izgovorile redovničke zavjete svoje družbe, te su tako posvjedočile kako će i dalje, poput svog utemeljitelja, s ljubavlju služiti Bogu i čovjeku, napose onim malenima. Duhovni rast i težnju za posvećenjem nazočnih vjernika kao i molitvu Bogu za Štadlerovo ustignuće na čast oltara nadbiskup je na kraju preporučio u zagovor svetoga Franje. U služavke Maloga Isusa i redovnice grada sudjelovali su domaći župljani kao i rodbina sestara slavljenica. Sestra Admirata prisjetila se svog prvog dana u službi. Da, bilo je to, davno je to bilo, kada je bilo Hrvatsko proljeće. Za vrijeme Hrvatskog proljeća 71. godine upoznala sam ovu divnu redovničku zajednicu u kojoj sam prepoznala ta stabla vjere koja su nikla iz duhovnosti velikog čovjeka. On je ovdje na današnji dan ugledao svjetlo dana i obasjao ovaj kraj i eto, ja sam ga upoznala tada i od tada svijetli mome životu, svijetli na neki način, jer uvijek iščitavam njegov životni put, put providnosti, put kako ga je Bog vodio da bi mogao pomoći mnogima. Neizmjerno je ljubio najmanje. Mi smo danas Bogu zahvalne za ovaj dar naših sestara koje su nam posvjedočile svojih 50 godina, znači svog redovničkog života. I kada razmišljamo o tim godinama, to nije mali broj godina. I u svemu, to je po najveći dar, evo što su sestre ustrajale u svome pozivu i velikodušno su doista služile na svim mjestima, u različitim službama. Nama, mlađim sestrama, se ostavila isto lijepo svjedočanstvo da je to ljepota predano živjeti, predano služiti Gospodinu. Ovim slavljem koje je u župnoj crkvi pred kipom Gospe brze pomoći završeno prigodnom molitvom za Štadlerovo proglašenje blaženim u Brodskom dekanatu, ujedno je započela priprava za iduću 180. obljetnicu rođenja i krštenja sluge Božjega Josipa Štadlera, koje su sestre služavke Malog Isusa nazvale molitveni hod za Štadlerovo proglašenje blaženim i svetim. Na inicijativu naših sestara služavki Malog Isusa, koje stoluju u Brodskom Vinogorju, s današnjim danom započelo je hodočašćenje po našem Brodskom dekanatu. Svakog 24. u mjesecu jedna župa ugostit će sestre služavke Malog Isusa, gdje će one malo protumačiti i približiti lik i djelo našega nadbiskupa Josipa Štadlera, a svečani završetak će biti 8. prosinca na spomen njegova preminuća prije 104 godine, kada ga je Gospodin pozvao k sebi, i na taj način evo doprinijeti da i grad Brod, ali i naš brodski dekanat bude uključen i u ovu pobožnost koju molimo za što prije i što skorije proglašenje blaženim sluge Božjega nadbiskupa Josipa Štadlera. Tako će se tijekom ove godine svakog 24. u mjesecu u jednoj od župa Slavonsko-brodskog dekanata slaviti sveta misa i moliti za Štadlerovo proglašenje blaženim i svetim. Tom će prigodom služavke Maloga Isusa vjernike upoznati sa životom i likom ovog velikog sina grada Slavonskog Broda. Anto Baković, hrvatski katolički svećenik, domoljub, više puta robijaš u komunizmu, publicist, novinar i demograf, preminuo na današnji dan 2017. godine. Bio je vizionar boljeg i prosperitetnije hrvatskog društva i države. Kao dijete živio u rodnom Goraždu, na samoj rijeci Drini, i tako postao svjedok mučeništva drinskih mučenica. Objavio je među ostalim velebno djelo Hrvatski martirologi 20. stoljeća, gdje na 1100 stranica iznosi dokumentirane podatke o 664 mučenika crkve u Hrvata za vrijeme Drugog svjetskog rata i poraća.